Dobar dan, dobro jutro svima. Srdačno hvala gospođe i gospodo zastupnici, gospođo ministrice kulture Republike Hrvatske, svi dragi članovi Hrvatske audiovizualne zajednice, oni sa Hrvatske radiotelevizije i oni iz neovisnog sektora ili pak oni iz našeg smjernog poduzeća. Hvala vam što smo se danas okupili ovdje. Okupili smo se ne da bismo raspravljali ili da bismo jedne druge čuli, nego da bismo, nadam se, jedni drugima pomogli. Hrvatskoj radioteleviziji u ovom trenutku istinski treba pomoć, Hrvatskom audiovizualnom centru istinski treba pomoć, Hrvatskoj audiovizualnoj zajednici istinski treba pomoć, ne financijska, niti materijalna, već jedna jednostavno socijalna. Moramo zastati na trenutak i dogovoriti se i riješiti jednu blokadu koja nikome ne ide u korist. A jedanput kad je riješimo, vidjet ćemo sasvim nove benefite toga olakšanja, ja se nadam. U našoj audiovizualnoj zajednici koja se bavi poslom, koji je, rekao bih, dobar posao, mnogo je razloga da se njime bavimo i u ovom domu smo često i korijenito o tome govorili i da nije ovog doma i odluka ovdje donesenih, ne bi se tim poslom bavili. Hrvatski audiovizualni model je skovan i amenovan u ovom domu i taj hrvatski audiovizualni model je nešto o čemu se dosta zna u svijetu i na što imamo pravo biti ponosni. Ovdje smo zato da bismo ga sačuvali. U toj audiovizualnoj areni, u tom području, u nas postoje dvije ustanove, postoje dvije institucije. Jedna je upadljivo velika, da ne rečem golema, druga je upadljivo malena. Jedna se zove HRT, o njoj znamo dosta, druga se zove HAVC, o šira javnost o njoj zna malo manje, pa ću ja iskoristiti prigodu da nekoliko minuta nešto kažem o toj malenoj instituciji na primjeru naših rezultata za 2013. koji se nalaze ovdje na vašem stolu. Ovo je portret HAVC-a koji mi dosta volimo, mislimo da je vjeran. To je naš financijski izvještaj iz 2013. On kaže ovako, 77% javnih sredstava HAVC je odlukama umjetničkih savjetnika usmjerio izravno u audiovizualne projekte. Ono ljubičasto je 9% koje kroz drugi model, kroz model poticaja koji je gospodarski intoniran, naš odbor za poticaje ponovno usmjerio u filmsku sliku, audiovizualni projekt. Ovo crveno, to je adrenalinski poticaj, to je investicija od 6,6% koju HAVC ulaže izravno u promociju i plasman audiovizualnih proizvoda. I to je recept ovog našeg kolača. Sladak ili ne, on je drugačiji u hrvatskom ambijentu, zato što pokazuje ustanovu koja ispod 9% svojih troškova koristi za plaće, resurse i tako dalje, a ostalo je čisti životdajni program. Takva relativno energetski učinkovita institucija onda omogućava ovo čemu govore brojke, ova analiza naših odluka 12. 13. govori o rastu. Kada biste vidjeli 10. vidjeli biste da je ona znatno iza 2012. Dakle, imamo podatak o rastu, razvoju, velikoj potrošnji. Vidjet ćemo nešto o kakvoći te potrošnje, nešto kasnije. Elementi koje vidite iz 2013. su da su tri filmske vrste koje su obiteljsko blago hrvatske kinematografije, a to su animirani film, dokumentarni film koji je u velikom razvoju, eksperimentalni film u jednoj čvrstoj poziciji i imaju priče u jednu domaću međunarodnu priču za koju sada nemamo vremena. Pozornost javnosti je uvijek prema igranom filmu, konačno i većina financija ide u igrani film. 16 dugometražnih igranih filmova, to je brojka godišnja koju Hrvatska ne pamti. Od 1944. od Lisinskog, Hrvatska se nikad nije približila brojci od 16 cjelovečernih igranih filmova.
Da kako HAVC nije na jednaki način podupro svih 16, mislim da je 4 ili 5 su niskobudžetni filmovi koje je HAVC dotirao naknadno sa malim doprinosima. 10 je onih filmova koji su mainstream i financijski i programski naši. Kada imate puno filmova, sjetite se one crvene adrenalinske investicije, onda možete upravljati repertoarom. 5 filmova koje poznajete, 5 najgledanijih hrvatskih filmova, prodalo je 500.521 ulaznicu. Građani nemaju orijentaciju kod ovih brojeva, ali u zadnjih 30 godina, koliko mi znamo, hrvatski film u jednoj godini nije došao niti blizu prodaje 500.000 ulaznica za kinematografe. Tih 500.000 nisu samo bodovi u nekom nadmetanju sportskom, to su i novci, to je 5,5 eura po ulaznici, to je neka brojka od 2,7 miliona eura nove vrijednosti koje je stvorio hrvatski film. Da kako, i to je izuzetan doprinos za onog drugog plesnog partnera u ovom zagrljaju, to je Hrvatska radiotelevizija, koja je koproducirala svakog od ovih 5 filmova, namirila svoj prime time programom koji donosi gledanost i, kao što bi rekao birokrat, usput namirila svoje programske obveze jasno iskazane u zakonima i propisima Republike Hrvatske. Ovo je mala ilustracija rasta. Ovo je posljednjih četvrt stoljeća hrvatske kinematografije. Ovo je 10 po gledanosti najuspješnijih filmova u zadnjih četvrt stoljeća hrvatske kinematografije. Ovi obilježeni ovom zvjezdicom, a njih je 6, izišli su na tržište u zadnje 2 godine. Toliko o našoj vjeri u to da sustav nije neučinkovit. Naprotiv, ovo nisu dopisništva HRT-a, ovo su na neki način dopisništva hrvatske audiovizualne djelatnosti, mreža neovisnih kina sa velikim dijelom nekomercijalnim repertuarom, snažan motor decentralizacije i dijelo ne tek HAVC-a, već nastalo uz odlučnu akciju Ministarstva kulture i ministrice kulture koja je ovdje s nama u dvorani, a među nama, s nama u dvorani je Nina Obuljan, koja je ovu akciju i predložila i na neki način pokrenula iz pozicije istog tog ministarstva, čitajući naš temeljni dokument u kojem smo tako nešto najavili. Ovo je još jedan element decentralizacije. U ovom saboru smo dosta govorili o poticajima, o ekonomskim efektima, o turističkim efektima, ali također to je i trenutak decentralizacije Hrvatske. Hrvatska glumi, Hrvatska statira, jašu se konji i slika Hrvatske se značajno mijenja kroz ovu djelatnost koja donosi novac, koja nam je donijela 55 miliona 400 i tako dalje u ovoj prošloj godini. Govorimo o svim onim serijama američkim, britanskim, o nordijskim projektima, zapadnoevropskim, koji u partnerstvu s nama u ovom obliku koprodukcija nastaju u Hrvatskoj. S time u vezi te promijenjene slike koju smo ponijeli u svijet, imamo i ovu statistiku koja kaže da je hrvatska kinematografija iz programa Stvaralačka Evropa danas, odnosno programa Medija, povukla 7,45 puta više sredstava, ili kada gledamo čistu sumu, možemo reći da smo zadnjih 5 godina iz Eurimaža i iz Medije kumulativno povukli 5,7 miliona eura, što je daleko više nego što godišnje hrvatski proračun investira u hrvatsku audiovizualnu djelatnost. Mogli bismo reći da je u 5 godina zadnjih 1 godinu hrvatskog filma financirala međunarodna zajednica kroz fondove iz kojih smo znali povući sredstva. 100 plus, to je brojka zapaženih festivalskih naslova, dosta paušala, naši kolege su izbacili manje bitne, manje vrijedne nastupe hrvatskog filma u Europi i sveli stvar na one festivale prve i druge kategorije, pa su rekli 100 plus, dobar plasman u Europi. 100 plus bi mogao biti i broj svih problema koje imamo i svih zamjedbi koje imamo na vlastiti računi, svega onog što bismo mogli raditi bolje. Međutim, vjerujem da ćete mi dati za pravo da kažem da je ovaj izvještaj za 2013. zaista dobar izvještaj. A koja je uloga HRT-a u tom? Uloga HRT-a u ovim rezultatima je iznimna.
I da nije bilo HRT-a, sasvim sigurno ne bismo mogli govoriti o ovakvim rezultatima, niti vam dati ovaj izvještaj. HRT ima određene strukturne obveze prema Hrvatskoj audiovizualnoj djelatnosti. To je onih 2% koje po zakonu HRT mora povjeriti HAVC-u da bi ovaj izradio televizijski kontent za njega, te ima određen set programskih obveza. Kada promatramo rezultate 2013. možemo reći da HRT materijalno skromno, ali u krajnjem učinku vrlo značajno sudjelovao je u našim postignućima. Zašto smo mi onda ovdje u dvorani Sabora? Pa zato, dame i gospodo, što su odluke u ovom sporovoznom procesu kinematografije, odluke koje su presudile našim rezultatima za 2013. su donesene 2012. 2011. a neke i ranije. Dakle, te živodajne odluke koje su nam ovo omogućile donijela je uprava gospodina Popovca, koji ovdje sjedite, osobito uprava gospodina Šoše, koji je uspostavio jedan odnos sa Hrvatskom audiovizualnom zajednicom koji nije bio odnos prisila, već gotovo je unutar tog skromnog materijalnog okvira izgledao kao nešto što se temelji na stvarnom razumijevanju. Ne moram govoriti u pridjevima, pokazao sam vam brojke koje govore o tom stvarnom razumijevanju. Ovo su zakoni i propisi koji su kanalizirali ono što je prirodna suradnja HRT-a i audiovizualne zajednice, ali u Hrvatskoj kao ne tako loše uređenom društvu postoje i dodatni zapisi normativni u jednom setu različitih dokumenata koje nećemo sada proučavati, mogu biti predmet kasnije rasprave. 2013. mijenja se politika HRT-a i na ovoj poziciji, na poziciji suradnje, inkluzije i koprodukcija, iskazuje se plan od 0 kuna za hrvatsku audiovizualnu djelatnost, od 0 kuna za hrvatski film. Taj podatak neće ukinuti instituciju Hrvatskog audiovizualnog centra, niti Hrvatsku audiovizualnu djelatnost, ali prijeti da je osudi na marginu, drugi plan i na tavorenje. I taj rezultat nije iznenađujući, ili 2012. i 11. i 10. i 9. i 8. i 7. također bilo je 0 kuna za HRT i njezina dijela iz europskih fondova. Postoji riječ koprodukcija. Odlučiti i stupiti iz odnosa koprodukcija znači pogaziti načela, a i konkretne odredbe, znači odreći se onog temeljnog principa. Riječ koprodukcija je oče naš europske audiovizualne djelatnosti. Postoje televizijske koprodukcije, one koje televizije sklapaju s drugim televizijama putem neovisnih proizvođača. Sve skandinavske i većina britanskih serija koje ste ikad vidjeli su televizijsko-televizijske evropske međunarodne koprodukcije obilno podržane. Gotovo svi hrvatski filmovi koje ste gledali u zadnjih 40 godina su posljedice koprodukcijskih odnosa hrvatske televizije i hrvatskih filmskih producenata. Hrvatska radiotelevizija, koja vjerujem ima nekih objektivnih poteškoća, možda organskih poteškoća, izostavši kada, u trenutku kada je izišla iz tog aranžmana, ugrozila je hrvatsku audiovizualnu djelatnost, ne manje, po mojem mišljenju, ugrozivši i sebe. Molim vas da nam pomognete da taj problem riješimo radi zajedničke budućnosti jednih i drugih. Koprodukcije, naravno, nisu jedini problem. Audiovizualna industrija, kreativna industrija i kulturna industrija ima jedno egzaktno ime, to je IP industrija, to je industrija autorskog prava. Autorsko pravo je zakoniti temelj djelatnosti kulturnih industrija. U debalansu primjena autorskih prava u činjenici da je politika takova da naplaćuje autorska prava drugima zlatom, a autorska prava drugih nagrađuje ugljenom, je drugi ozbiljan debalans o kojem će biti govor. Ja ću ga ostaviti svojim... Goran Navojac. Goran Navojac je osoba koja se zanimljivo pronašla u ovom kontekstu. To je jedini član Hrvatske audiovizualne zajednice
koji na Hrvatskoj radioteleviziji dobiva naknadu za izvođenje svojih djela. Naime, Goran Navojac glumac na špici jedne serije nešto mumlja, što bi se moglo nazvati glazbom, te na taj način upada u jedan zaista sjajno složen sustav autorskih naknada koji prema hrvatskom, doista sjajnom autorsko-pravnom zakonodavstvu omogućuje svakom tko svira, fučka, mumlja, pjeva, sklada, da bude pravedno namiren tijekom eksploatacije njegovog djela, baš onako kao što su donedavno bili namireni i hrvatski audiovizualni autori. Međutim, tako više nije, tome više nije tako i tu temu ću rado prepustiti svojim sljedećim govornicima. Moj zaključak je vrlo jednostavan. Došli smo ovdje da bismo nadleštva koje imaju ingerencije nad Hrvatskom radiotelevizijom zamolili da vrlo jasno i izričito pomognu ili odrede rok do kojeg će se Hrvatska autorska zajednica i Hrvatska radiotelevizija dogovoriti o onom bitnom i da odrede okvir unutar kojeg će se Hrvatska radiotelevizija i Hrvatski audiovizualni centar dogovoriti o onom bitnom. Vrijeme protiče, život je kratak, mandati teku, moramo raditi. Ovaj usličnik ovdje nije tu zato da bih vas mobilizirao, to je naša memorabilija. Mnogi se sjećaju, prije 3,5 godine ovo je bio poklič s kojim smo promovirali nacionalni plan. To je temeljni dokument, nazvali smo ga javnim, nadstranačkim, nepolitičkim strateškim planom. Analiza onog kolača s kojom sam počeo govori da smo bome nešto od toga i ostvarili. Pomozite nam da posao dovedemo do kraja. Pomozite Hrvatskoj audiovizualnoj zajednici, pomozite Hrvatskoj radioteleviziji. Sliku smo popravili, sliku smo donekle promijenili. Sliku Hrvatske u svijetu smo promijenili drastično. Na kraju mog izlaganja dajem vam jedan mali insert, jednostavan, prostodušan, blesav, ali vrlo točan. Hvala vam.